Veliki pozdrav svima, kratki video će biti dosta, samo vam želim reći jednu veliku, veliku vijest vezano za kripto svijet, vezano za razvoj kriptovaluta, za ekspanziju, eksploziju cijele jedne kripto zajednice, što znači onda automatizmom jako veliku potrošnju novih ljudi u kriptu prema kriptovalutama, mnogi od njih koji ne znaju za niti jednu kriptovalutu osim bitcoina i još nekih naravno ići će vjerojatno u pravcu bitcoina. Svi znamo što se može dogoditi ako milijoni ljudi krenu kupovati bitcoin, bitcoin kojega može biti samo 21 milijon. Bližimo se puno toga je ispred nas. Međutim, zašto je ovo velika stvar? Što se dogodilo? Pala je FTX, bankrot, jako veliki broj ljudi ostao bez sredstava, mediji šire negativu, sve smo to već prošli, sve to znamo, sve to vidimo i tako dalje. Međutim, uvijek u nekim lošim stvarima izrode se neke dobre, neke velike, neki mega potencijalni, mega, mega projekti. I ovo je jedan od najvećih takvih. Pavel Durov, ne znam da li znate ko je Pavel Durov, ne trebate ni znati, međutim, jako važna stavka CEO od Telegrama. Vjerojatno imate Telegram, jedna od najpopularnijih aplikacija za dopisivanje. Telegram ima 700 miliona aktivnih mjesečnih korisnika. 700 miliona ljudi koji svaki mjesec aktivno koriste ovu mrežu, dopisuju se s ljudima, komuniciraju i tako dalje. Što je on najavio? Telegram ide u dva projekta dva mega projekta koji će zauvijek oblikovati kripto zajednicu i po mojoj procjeni usmjeriti cijeli kripto svijet u jednom drugom pravcu i to je ono što, što svi priželjkujemo prvi projekt volet novčanik voleta ima stotine nema veze prvi projekt koji rade je kripto novčanik međutim drugi projekt je bomba koja je odjeknula u kripto zajednici telegram ide u pravcu pravljenja decentralizirane kripto mjenjačnice Telegram će tržištu ponuditi decentraliziranu kriptomjenjažnicu i volet, što znači da nećete imati potrebu danas sutra ići na neku mjenjažnicu i strahovati da li će vama sredstva nestati, da li će neki novi smećar kao Sam Bankman napraviti što je napravio, uništiti mjenjašnicu, uzeti vama vaše kriptovalute i tako dalje, da vi bez svoje životne ušteđevine ostanete. Ako ova vijest nije zaslužila jedan vaš like ispod ovog videa, e onda ja stvarno ne znam što je. Odaberite sljedeći video koji ćete pogledati ovdje na kanalu, mi se vidimo uskoro ljudi. Veliki pozdrav!